Assalamu alaikum, cijenjeni gledatelji. Pratite rubriku Ženski pogled na svijet. Ekipa emisije TV Zehra danas se nalazi u Visokom, tačnije u zgradi općine koja nosi epitet Ženska općina. A zašto je to tako, reći će nam Alma Frljak iz Odjela za ekonomski razvoj. Kao što sam već pomenula, naša općina, dakle, često se spominje u našem društvu kao ženska općina. Evo, to je tako zbog toga što na čelu naše općine, dakle, načelnica gospođa Amara Babić, šefica kabineta nam je također jedna mlada, uspješna žena. I to je zapravo nešto čega se mi ne stidimo, naprotiv, to je nešto čega se mi ponosimo. Dakle, općina Visoko je općina bez predrasuda po osnovi ravnopravnosti spolova. Ono što je do sad načelnica pokazala jeste da je pokazala da je pristupila u protekle dvije godine sistemskom rješavanju nagomilanih problema na području naše općine i evo već danas imamo rezultate. Dakle, ona je samo pokazala jačinu jedne žene Bošnjakinje u društvu. Evo, s obzirom da na čelu ove općine stoji jedna žena, koliko su same žene iz Visokog postale zainteresiranije za politički angažman i za politiku uopšte? Ovako, dakle, žene područja općine Visoko su već pokazale zainteresovano za politiku, samim tim što dakle na posljednjim općinskim izborima pobjedila žena, dakle, načelnica gospođa Amra Babić. Nakon toga slijedio niz predavanja o jačanju uloge, jačanju i ulozi žene u politici. S tim u vezi niz je predavanja i dakle žene su u općini Visoko već pokazale svoju zainteresovanost i ta zainteresovanost iz dana u dan, dakle, rast. Koliko je važno ekonomski osnažiti žene? Položaj žene je od izuzetne važnosti, ne samo u porodicu, nego i u društvu, zbog toga što je žena ta koja odgaja buduće članove društva, dakle buduće očeve i majke. Zbog toga žena ima pravo na svoj ugled, svoj čas, na ravnopravnost u društvu i na sticanje svojih znanja i usavršavanje postojećih. Tako nešto žene, pored svojih svakodnevnih obaveza na području općine Visoko, nastoje da ostvari i ostvari udruživajući se u različite skupine, organizirane skupine, kao što su prije svega udruženja. Načelnica općine Visoko i općina Visoko, konkretnije odsjek za lokalni ekonomski razvoj, je prepoznala značaj projekata iz oblasti poboljšanja položaja žena i društvu i u proteklom periodu uradila nekoliko kataloga projekata. Jedan takav katalog jeste i katalog koji se odnosi na društveni sektor, gdje je poseban akcenat stavljen na projekte iz oblasti, iz oblasti poboljšanja položaja žena u društvu. To su dakle projekti koji su predstavnice udruženja žena na poziv općine Visoko dostavljale. Projekte smo mi uvrstili u taj katalog projekata. Katalog projekata predstavlja sredstvo pomoću koga će općina Visoko obezbijeti novčana sredstva, odnosno financijska sredstva za realizaciju tih projekata. Kada je u pitanju obrazovanja žena, koliko su žene u općini Visoko obrazovane, odnosno koliko se pridaje važnost obrazovanja? Kada je riječ o općini Visoko, dakle, ono čime se možemo pohvaliti jeste visok stepen visoko obrazovanih mladih ljudi. Vjerovatno na to utiče i blizina Sarajeva, odnosno centra, i naši mladi ljudi se uglavnom obrazuju na Univerzitetu Sarajevo, odnosno na Univerzitetu u Zenici. Dakle, svake godine imamo veliki broj studenata, žena, mladih djevojaka i to je nešto čime se dakle općina Visoko zaista može pohvaliti. Kada je u pitanju zapošljavanje, da li postoji diskriminacija nad ženama? Bosansko-hercegovačko društvo je još uvijek takvo da se prije svega prilikom zapošljavanja prednost daje muškarcima u odnosu na ženama, što je naravno protivno svim međunarodnim i domaćim pravnim normama, ali i moralnim normama, ono što je jako bitno. Koliko je važno probuditi svijest kod žena o važnosti aktivizma? Buđenje svijesti kod žene je ključ uspjeha jednog društva i to je nešto čime se naše društvo itekako treba pozabaviti i na čemu sve žene, dakle, treba da radi. Krajnje je vrijeme da žene izađu iz svojih kuća i da počnu progresivnije, dakle, i aktivnije da se bore za svoja prava, koja, dakle, još uvijek u našem društvu ne mogu da ostvari. Jedna od
od udruženja koje djeluje u općini Visoko jeste i udruženje žena oboljelih od karcinoma. Predstavnica ovog udruženja Fatima Vranac je danas sa nama. Iako sama nije oboljela od karcinoma, šta je to što vas je potaklo da se uključite u rad ovog udruženja? Pa od djetinjstva uz mamu i uz nanu bavim se pletenjem, heklanjem i uopće ručnim radovima. Tako da sam sa par prijateljica jedno vrijeme razmišljala o tom kako da se organizujemo upravo po tom osnovu da nešto radimo. A onda smo dobile mogućnost da se priključimo ovom udruženju koje je već prije tog formirano u Visokom. I priključile smo se i na taj način pomažemo osim članarinom. Pojedine oboljele članice su se čak uključile s nama tako da rade, a na samim izložbama i kroz naš rad promovišemo rad udruženja, promovišemo samo udruženje, donekle ga i finansiramo iz tih sredstava ručnih radova, tako da i ostvarujemo cilj kroz te naše izložbe i udruženja, a to je da žene potičemo da što češće odlaze ljekaru, da odlaze na redovne ljekarske preglede, na mamografiju, na ultrazvuk, da bi se što prije otkrila takva teška oboljenja, jer što se prije otkrije, lakše je izlječivo. Koliko je važno postojanje ovog udruženja za žene koje su oboljele i koliko ih na neki način ovo udruženje osnažuje? Pa važno je u tom da recimo druže se, da su sa osobama koje imaju iste probleme, razmjenjuju iskustva, povremeno čak pomažu jedne drugim lijekovima, ako je nedostatak lijekova trenutno u domovima zdravlja i u bolnici, u Zenici. Druže se, imaju psihološku pomoć, smo imali čak psiholog je radila s njima tako da su tim bile oduševljene. Pojedine su uključile, kako sam već rekla, u ovu sekciju. Sad trenutno u planu imamo dogovor sa jednom ženom koja je inače profesionalni trener da osmisli lagane vježbe za njih, tako da bi jednom sedmično imali i vježbe u sportskoj sali, da se one malo i vježbaju i psihički u to, sigurno to da će proći u smijehu i tako da će im i to biti još jedna pomoć. Koliko je važna podrška koju one same jedne drugima daju? Pa daju podršku toliko što razmjenjuju iskustvo, toliko što recimo članica koja je oboljela prije 23 godine operisana je sad kad je svi vide i te koje su oboljele i drugi koji nismo oboljeli, vidimo da život i poslije tog može funkcionirati. Upravo to ono što sam rekla, da otkriveno na vrijeme. Ona danas normalan život živi, normalno živi u svojoj porodici, normalno putuje, sve najnormalnije funkcionira u njenom životu, tako da nam je ona jedna od onih koji daju nadu i ovim članicama, a i ostalim koji je vide. Da. Koji su najčešći problemi koje te žene imaju? Problemi su najviše sa zdravstvom u stvari, utoliko što recimo u Visokom nemamo onkologa. Za sve moguće preglede i kontrolne i opšte preglede i moraju ići u Zenicu, za svaki lijek koji treba da dobiju moraju ići u Zenicu. Dodatno uz to treba im saglasnosti za te odlaske. To sve finansiraju iz svojih sredstava, tako da im je to ne samo članicama mog udruženja, nego svim takvim oboljelim u Visokom jako teško. Tako da to je baš problem im. Da. Šta općina čini po tom pitanju? Općina je trenutno organizovala zdravstveni savjet gdje su predstavnici svih udruženja oboljelih i predstavnici općine da se pokuša djelovati na dom zdravlja, da se malo bolje to sve izorganizuje, da bi se riješili ti tako pojedinačni problemi. Da u toku je, ja mislim, ovih dana da bi trebala biti ta prva sjednica, pa ćemo vidjeti dalje kako će to funkcionirati, koliko će biti korist konkretno od toga. Sa mnom u društvu je Medina Omanović, članica aktiva žena BEDE. A nešto više o ovom udruženju i razlozima osnivanja udruženja reći će nam gospođa Medina.
Ovako, Aktiv žena Bedem Donje Mošće je osnovano na inicijativu omladinskog udruženja Bedem koje postoji već više godina. Mi, naše udruženje je relativno mlado, sastavimo se nekih godinu dana, imamo oko 30 članica, od tog pola je aktivno. Osnovane smo s ciljem da očuvamo našu tradiciju i kulturu, očuvanje našeg identiteta, znači bošnjačkog. Koje su aktivnosti samog udruženja? Čime se bavite? U udruženju imamo razne sekcije, znači od kuhinje bošnjačke i tradicionalne, izrada nakita, dekupaž tehnika, tu je malo moderniji način izrade i to, ali mislim ima žena koje to vole i time se bave, pletenje, izrada ručnih radova. Koliko su žene zainteresirane za vaše udruženje? Pa mogu vam reći da žene mijenjaju mišljenje od danas do sutra, dolaze, učlanjuju se, ali tako isto i odustaju. Kod nas žene, mislim da je generalno problem izlazak iz same kuće. Zašto je baš to problem? Pa vjerovatno su one same krive. Neće da sebi postave neke ciljeve, znači da trebaju i one nešto za sebe da urade, a ne samo da su one tu kao ja znam da su naše žene, mislim, čestite i one stvarno rade i hoće, ja znam da sve rade i bave se istim poslom koji ja, ali kad treba negdje da se izađe, da se nešto javno, da se uključi u društvo, onda je to, ma neka, nemojte mene, i tako dolaze jedno izvjesno vrijeme. Mislim da su problem, ima tu problem i financijska strana, da ima tu sada neki izvor prihoda pa da one znaju zašto dolazi, ali mi se trudimo koliko nas ima, tu borimo se da opstanemo, znači pa vjerovatno trud će se nekad isplatiti. A smo, najviše smo iz razloga tog problem konkretno kod nas u Moštru, krenuli smo da zaštitimo malo i svoju djecu, jer je kod nas u krugu, znači osnovne škole, tu ima 10 kladionica u krugu 300 metara ili kafići, droga, da ne nabrajam dalje, znači sva ta zla. Znači da je veoma teško odgajati djecu. Naravno. Sada kada bi ja kao majka razmišljala svaki dan kad pošaljem svoju čerku u školu, mislim, ono bi se brinula kako će ona samo doći do te škole, jer se tu mora proći kroz ljetne bašte i kroz neke objekte koji nisu uopšte primjereni da, za djecu. Znači, zla im se nude na svakom koraku. A omladinsko udruženje Bedem u svojoj platformi je osnovalo, znači, i Aktiv žena i također sekcija Kud Biser Donje Mošće, koja okuplja oko 100 članova mladih, to sve djeca osnovna škola, znači taj uzrast, i ko je to uspio da okupi na jednom mjestu, mislim da je baš, jer da ne krenu nekim drugim putem, i to je, ali nemaju podršku. Mjesna zajednica, znači ništa, sada se traži od djece i od nas da se plaća tamo neka struja, neka, mislim, ono da bi, znači i djeca imaju volju, idu i sve to, kao i mi žene, pa vjerovatno ćemo nekad u budućnosti uspjeti da nešto ostvarimo za bolju budućnost, konkretno Moštra, a i šire, naravno. Evo, govorimo o tome kako je primarno mjesto ženi u kući, odnosno u privatnoj sferi, a muškarca u javnoj sferi. Kako žene potaći da izađu iz kući, potaći ih na neki aktivizam? Pa evo, mi kroz svoje udruženje pokušavamo na razne načine da postignemo nešto na tom planu. Tako da mislim da je potrebno organizovati razne tribine, edukacije za žene kako da uđu u zajednicu, znači da se informišu šta se dešava. Ali naše su žene nekako više kuća, problem im je ako treba negdje da se izađe, da se ide. Ali mislim, kroz te neke edukacije okupljanja žena više na jednom mjestu, da se dovodi razni predavači iz raznih oblasti, pa mislim na taj način da bi se podigla svijest, iako ima dosta žena, mislim, koje i od svojih ukućana nemaju podršku da bi one izašle. Znate kako je već danas. Koliko sama općina pruža podršku ženama? Pa eto, vama je poznato da su u našoj općini uglavnom žene vladaju kao ustanovi samoj. Pa mislim, koliko je u njihovoj mogućnosti da pružaju podršku. Mislim, moglo bi to i bolje, ali sad u čemu je problem, tačno ne mogu
Da, jer ima, što se tiče konkretno udruženja, ima više udruženja žena na općini, pa tako da je vjerovatno i tu razlog. Na neki način pomažu, ali moglo bi i bolje.